What's that? Yeah, hold it. Yeah. Ha? Nisam plane se plane.
je malo divno. I ovo je malo divno. Ovo je svega što je izvezeno. Čakalče, Čivalija. Ovo je prv vejas, najsme, od 2 godine, što izleze od njemi. To je vtorija vejas. Posle ko se zasilija. Това е от старовремските чевални. Са бели дъбачки. This is not bears yet, there. There's one more. One more. Zovje Bela, neka ne vrta, ta zovje Bela. Zovje će voliti.